Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u emisiju Rijeka zdravlja. Riječko zdravstvo pred velikom je prekretnicom. Završen je generacijski projekt, uskoro će uslijediti i selidba kompletne pedijatrijske zdravstvene skrbi sa Kantride te klinike za ginekologiju u novu, suvremenu, prekrasnu zgradu bolnice za ženu i dijete na Sušaku. Impresivan objekt s kompletno novom opremom. Razgovarali smo u proteklim emisijama s ginekolozima, citolozima, dječjim kirurzima. Večeras je red na pedijatrima. Ja u našem studiju pozdravljam izvanrednu profesoricu, doktoricu znanosti Ivu Biličača, je predstojnicu klinike za pedijatriju KBC Rijeka. Dobro večer. Dobro večer. Magistru sestrinstva Danijelu Višnić, glavnu sestru klinike za pedijatriju. Dobro večer. I doktoricu znanosti Ivonu Butorac-Sahel, specijalist pedijatar i subspecijalist pedijatrijske endokrinologije i dijabetologije klinike za pedijatriju. Dobro večer, dobrodošli. Evo, govorit ćemo o onome što nas čeka. Nećemo previše govoriti o onome što je bilo. Dana 2. veljače upriličeno je otvorenje zgrade, svojevrsno obilježavanje završetka projekta. Naime, moramo naglasiti da je to bio završetak projekta i da sada slijedi preseljenje, da se još uvijek sva zdravstvena njega obavlja na Kantridi. Da, to je točno. Još uvijek je kompletna zdravstvena skrb se odvija na Kantridi. Kada govorimo o kontekstu djece, a zdravstvena skrb znači žena, u kontekstu ginekologije i porodništva, znači na starom lokalitetu Rijeka. Međutim, malo bi ispravila ovaj dio preseljenje. Mi smo u aktivnoj fazi preseljenja već neko vrijeme. Preseliti jednu bolnicu zaista je jedan veliki pothvat i svima nama je jasno da ovdje nema mjesta nikakvoj improvizaciji. Potrebno je osigurati zapravo sve preduvjete i učiniti taj prostor toliko sigurnim da kada dođe ono što je nama najdragocjenije, dođe u prostore i znači opremu i ljude koji su zapravo apsolutno potpuno spremni za prihvat znači tih naših malih pacijenata koji će doći tamo. Zna li se datum? Zna li se kada će to biti? Konkretan datum preseljenja znači djece sa lokaliteta Kantrida i žena iz klinike za ginekologiju i porodništvo u ovom trenutku mi nemamo, no nekako je i Uskrs, čini se Uskrs onako jedno lijepo vrijeme i mi zapravo očekujemo da će to biti negdje oko Uskrsa. To nosi u sebi zapravo jednu simboliku koju vjerujem svi skupa dijelimo, jedan novi početak i jedan tako važan trenutak za sve nas, za naš grad, za našu Hrvatsku. Pa evo, bilo bi lijepo da se to desi negdje oko Uskrsa. Lijepo. Što se trenutno događa? Spomenuli ste da se zapravo sve testira. Možete nam to malo slikovito objasniti? Zapravo nama, laicima koji ne sudjelujemo u tome, ne možemo shvatiti koji je to sve obim posla, odnosno što se sve mora istestirati kako biste bili sigurni da se zdravstvena skrb može kvalitetno obavljati. Da, to je zapravo stvarno dobro, lijepo i kompleksno pitanje. Sad zamislimo da imamo zgradu, ali imamo zgradu, imamo odličnu opremu. Međutim, tu opremu znači treba uštekati u struju, uštekati znači plinove u zid, testirati znači da će taj konkretno recimo respirator besprijekorno raditi prije nego što na njega naravno postavimo naše dijete koje će trebati takvu vrstu skrbi. Znači, to je priprema kompletnog, jedan proces pripreme, znači i samoga prostora medicinske opreme, uključiti sve, pogledati sve, provjeriti sve 3, 4, 5, 6 puta, iskoordinirati zapravo sve ljude koji su uključeni u to, znači sve one ljude koji zapravo čine infrastrukturu KBC-a, ali onda i nas, djelatnika, naučiti se da u svako doba noći, nekad onako kad smo išli u školu, onda znam da su naši profesori znali reći to moraš znati u 2 ujutro kad te neko probudi. Pa ovo zaista moraš znati u 2 ujutro. Nema mjesta improvizaciji, nema mjesta da ti dođeš u novu bolnicu, da ti zapravo se osvrćeš oko sebe, gledaš i tražiš gdje se nalazi pojedini instrument, koji dugmić treba pritisnuti. Znači, gomila opreme je nova oprema na kojoj mi do sada nismo imali prilike raditi. Mi smo je sami izabrali, mi smo s njima upoznati, ali jedno je ono što medicinari, mi to kažemo in vitro, nešto ti se čini onako u nekakvim laboratorijskim, čistim, idealnim uvjetima jedno, a onda in vivo u životu to zapravo treba staviti u pogon i treba zapravo iz toga izvući maksimum. I to je ono što mi zapravo aktivno radimo u proteklih
Pa 1-2 mjeseca, a zadnjih mjesec dana svakodnevno. Naši su djelatnici svaki dan na 2 lokaliteta, odnosno konkretno klinike za pedijatriju na 3, jer nama je dio pedijatrije i neonatologije koja se nalazi u zgradi klinike za ginekologiju i porodništvo. Znači, obavljamo zdravstvenu skrb na pedijatriji, na Kantridi i jedan dio našeg osoblja je u novoj bolnici i dolaze, znači, serviseri, dolaze dobavljači, dolaze edukatori. Mi se zapravo pripremamo za prihvat, kažem, onaj šlag na torti i onu završnu točku zapravo našeg seljenja, tu našu djecu i početak kompletnog rada na novom lokalitetu. Osim liječenja, dakle, djece, sada je u fazi edukacija. Jesu li u pitanju i liječnici i medicinske sestre ili? Apsolutno svi. Liječnici, medicinske sestre, nemedicinsko osoblje, na njih zapravo ponekad možda ovako nekorektno zaboravljamo, bar ih zaboravljamo spomenuti. Iznimno su važni ti naši ljudi. Naša klinika za pedijatriju ima 20 spremačica bez kojih život u našoj klinici apsolutno ne bi bio moguć. Znači, to su osobe koje s nama odlaze u naše nove prostore, oni su sastavni dio skrbi za naše pacijente i oni se isto tako moraju educirati, moraju se naučiti raditi na kompletno novim uređajima koji će njima konkretno uvelike olakšati njihov rad i omogućiti zapravo jedne zaista optimalne uvjete daljnjeg rada. Osim medicinskih sestara, to je drugo osoblje koje zapravo čini KBC, sve one strukture koje će se preseliti u novu bolnicu. I sestre odlaze u bolnicu na edukaciju? Na edukacije, što je rekla profesorica. Znači, to traje već dosta vremena, intenzivno zadnjih mjesec dana. Paralelno osiguravamo pružanje zdravstvene skrbi na lokalitetu Kantrida. Znači, normalno se obavljaju pregledi, sva dječica koja se razbole, mi smo dole za njih, ali isto tako dio djelatnika, medicinskih sestara i liječnika odlazi u novi prostor i sa ljudima se educiraju što je potrebno. Naravno da velik postotak će proći tu edukaciju. Za onaj dio ljudi koji ne uspiju proći, tu su već educirani. Mi koji odemo ćemo onda dalje prenositi znanje što je potrebno za te uređaje nove. Na koji način će se vama rad promijeniti? Možete nam isto ovako slikovito objasniti? Da. Ima li kakvih novih uređaja, nešto što će vam olakšati rad? Da, ovako. Ima uređaja, mislim da se razumemo kad se kaže nova oprema, nije to nešto što mi prvi put susrećemo. Mi imamo i sad uređaje, ali u ovih nekoliko godina od kad traje zapravo izgradnja, preseljenje, opremanje bolnice, oni su tehnologijom, su ti uređaji koji su danas u bolnici napredniji. Tako da mi ne prolazimo one bazične nekakve edukacije, imamo manje nekakva novitete za savladat, ali ima nas dio djelatnika kojima treba dosta, jer Kantrida je kogod imao zapravo nesreću boraviti dole od roditelja, znaju koliko smo opremljeni. Neki odjeli imaju dotrajale, ajmo reći, bolesničke postelje koje su iz, da ne kažem koje godine. Danas je taj krevet, imamo ih 3 razine kreveta, što za standardnu njegu, intenzivno liječenje, intenzivnu njegu, danas iziskuje znanje od nas, prvenstveno sestara. Na koji način? Sva ta nova oprema ima prvu i osnovnu zadaću, a to je pomoć djeci, pomoć bolesniku da one akutne teškoće se savladaju. Mi to moramo dobro naučiti da bi naši pacijenti imali onu adekvatnu skrb i da bi sveukupno ishodi liječenja bili bolji. Evo ga. S obzirom na novu sistematizaciju koja nas očekuje, bit ćemo dosta nekoliko različitih djelatnosti kojima pripadamo, bit ćemo na jednom mjestu. Iz tog razloga također se moramo o tom svemu bolje prilagoditi da bi svi imali one prave koristi od naših nove bolnice. Vi, doktorice Buterac-Ahel, kao predstavnica subspecijalističkih struka unutar pedijatrije, jeste spremni? Pa jesmo, spremni smo i zapravo se veselimo preseljenju u novoj bolnici zbog toga što smatramo da će to biti napredak kako za pacijente, tako i za nas. Znate dobro da je do sada zapravo naš koncept rada bio paviljonski, da smo razmješteni u nekoliko zgrada, pedijatrija sama, plus što je dječja kirurgija u zgradi sljedećoj, isto tako dječji psiholozi su u svojoj zgradi, a sad ćemo svi zajedno zapravo biti u
jednoj zgradi raspoređeni na nekoliko katova, što će nam zapravo i olakšati i komunikaciju i suradnju. U konačnici to će biti i ginekolozi i neonatolozi, svi ćemo biti zajedno na jednom mjestu, što mislim da će nam biti puno jednostavnije za svakodnevni rad. Nećete morati vi kao endokrinolozi odlaziti više na neonatologiju, na primjer, na riječki lokalitet. Znači, nećemo morati u slučaju kada za nedonošćad je potreban konzilijarni pregled bilo koje subspecijalističke struke. Obično se to odlazi ili iz dežurstva ili prije dežurstva, a sad će unutar radnog vremena ljudi će otići. Zapravo ćemo se dogovarat ćemo se uživo, da tako kažem, a ne telefonski. Šta to sad konkretno znači? Kako će biti po katovima raspoređeni? Nećemo ići u detalje, ali onako ugrubo rečeno, od prizemlja do 4. kata. Klinika za pedijatriju proteže se na 4 kata. U prizemlju dole, gledamo sa juga, nalazi se, uvijek je to lijeva strana naše zgrade, znači ona zapadna strana, nalazi se dječji hitni bolnički prijem gdje, evo sama riječ kaže, znači dolazit će hitnoće u našu kliniku. Onda na 1. katu, a to je zapravo prizemlje ako gledamo sa sjeverne strane, pa ima izravni ulaz, ponovno ta lijeva strana, to je poliklinika klinike za pedijatriju sa dnevnom bolnicom, znači sve naše specijalističke ambulante, konzilijarna zdravstvena zaštita i dnevna bolnica nalazi se na tom katu. Nakon toga preskačemo 2. kat gdje tamo su se smjestili naši dječji kirurzi sa svojim stacionarom. Mi smo na 3. katu, tamo je stacionar klinike za pedijatriju. Znači sve ove kućice koje se sada nalaze na lokalitetu Kantrida bit će smještene, sva djeca bit će smještena na tom katu i onda idemo 4. kat gdje se nalaze intenzivne, a to je pedijatrijska i neonatalna intenzivna jedinica. Onkologija gdje će biti? Onkologija se nalazi u sklopu Zavoda za kliničku medicinu, znači stacionar. Ako govorimo o stacionaru, onda se nalazi na 3. katu, a na 1. katu nalazi se dnevna bolnica onkologije i specijalistička ambulanta dječje hemato-onkologije. Naravno, sukladno svim smjernicama, sukladno pravilima struke, dječja onkologija uvijek je pravilno izdvojena i na pravilan način zapravo i dizajnirana i osmišljena da bi se toj dječici pružila ipak jedna dodatna zdravstvena skrb koju oni trebaju. Dakle, ako sam dobro shvatila, u ovom prizemlju, dakle, ulaz za hitnu službu, tu će zapravo moći doći automobili samo koji provoze hitnoće. Ulaz za roditelje i djecu na preglede će biti sa te sjeverne strane kako bi zapravo oni bili u istom nivou svih poliklinika, svih ambulanti koji se nalaze na tom katu. Tako je. U slučaju hitnoće, kada roditelji dovoze svoje dijete, onda će ući sa južne strane tog prizemlja gdje je hitni bolnički prijem. To što ćete sada imati svu djecu, dakle, na jednom katu, bez obzira na problem koji imaju, što će to značiti za vas kao specijaliste? Pa bit će nam jednostavniji svakodnevni rad, jel? Tako da mislim da je to najveći doprinos s jedne strane. S druge strane mislim da će biti olakšan rad i medicinskim sestrama koje su u nekakvim noćnim smjenama. Recimo, prva zgrada paviljonska je s lijeve strane, odmah poslije rampe. Tamo je sestra sa bolesnicima sama. Tako da nekako olakšat će komunikaciju, pomoć i lakše ćemo pomagati jednim drugima kad se kažem, pogotovo u ovim noćnim satima izvan radnog vremena, mislim, u dežurstvima, mislim da će biti puno jednostavnije i lakše. I u konačnici neće se, recimo, dežurni liječnik noću neće izlaziti po kiši nekakvim usred noći u različitim vremenskim uvjetima izvan zgrade, nego će to sve biti unutar zgrade. Institucija glavnih sestara po odjelima će ostati? Da, u principu tako je. Znači te sestre će ostati i biti će fokusirani na pacijente? Da, naravno. Znači, glavna sestra, uloga glavne sestre je mnogostruka, kao i svake druge sestre, neovisno o funkciji koju obavlja. Glavna sestra ima nekakve zadatke koje obavlja i mimo pacijenta, ali za pacijenta naravno, i sudjeluje u smjenskom radu kao i bilo koja druga sestra. No i prosto da, kako smo čuli, zahtjevat će neke promjene s obzirom na raspored i strukturu unutar klinike. Što ste odlučili, koliko zavoda će imati odjela?
Da, pratimo tu nekakvu prostornu odrednicu u resistematizaciji naše klinike, ali ono što je važnije, pratimo struku i pratimo smjernice struke i to svjetske struke i samim time došlo je do potrebe za reorganizacijom rada unutar klinike, odnosno resistematizacijom naših radnih mjesta. Na taj način će u našoj novoj bolnici funkcionirati jedan zavod za intenzivno liječenje djece i novorođenčadi, jedan zavod za kliničku pedijatriju koji će u svom sastavu imati više odjela. Ti odjeli će zapravo sačinjavati djelatnici pojedinih subspecijalnosti naše struke. Nakon toga imamo jedan zavod koji je zapravo poliklinički sa dnevnom bolnicom i odjel za hitan bolnički prijem djece. Vjerujemo zaista da na ovakav način s jedne strane zapravo osiguravamo optimalnu iskorištavanje resursa, kako ljudskih, tako i materijalnih resursa koje imamo na raspolaganju, a s druge strane dajemo pojedinim subspecijalnostima naše struke jednu dodatnu dozu autonomije u radu i nekakvim odlukama, prvenstveno što se tiče rasta i razvoja te pojedine struke. Ono što je nekako bio cilj da onog trenutka kada neko otvori internet stranice naše klinike, on će u tom trenutku vidjeti zapravo koje sve subspecijalnosti naša klinika ima. Pedijatrija je zaista jedan specifična grana medicine i to uvijek se ljutimo kada neko kaže da dijete je čovjek u malome. To nije medicina u malome, ali zaista obuhvaća jako puno subspecializacija koje su vrlo različite, vrlo su specifične i neovisno o tome koliko mi zapravo djece imamo, koliko slučajeva imamo, mi moramo biti apsolutno spremni i vrhunski stručnjaci. Imamo li mi na godinu jednog pacijenta sa nekom bolesti ili njih 100, mi moramo biti jednako spremni za tog jednog pacijenta. Tko će biti prvi ljudi tih zavoda i odjela? Pa ono što je najvažnije je da mi idemo u novu bolnicu kao jedan tim i da funkcioniramo i radimo kao tim. Prvi ljudi su neki koji će proizaći iz odluke takvog jednog našeg zajedničkog tima i u ovom trenutku oni nisu definirani ili nisu potvrđeni. Međutim, zaista smatram da će to biti rezultat jedne naše zajedničke odluke, zapravo na dobrobit svih nas i na dobrobit naših pacijenata. Nama to ne predstavlja nekakvu preveliku važnost. Ja to zaista tako osjećam u našoj ekipi, na našoj pedijatriji. To je nešto što me zapravo i čini osobito sretnim. To je nešto što smatram najvažnijim nekakvom odrednicom naše klinike. Neonatologija i pedijatrijska intenzivna, hoće to sada biti jedan odjel? U ovom trenutku je i u staroj sistematizaciji zavod je za intenzivno liječenje djece i novorođenčadi, tako da će taj zavod ostati takav kakav je, s time da ćemo imati 3 odjela, 2 su odjela intenzivnog liječenja, znači djece intenzivnog liječenja i novorođenčadi, a onda ćemo imati 3. odjel jednog postintenzivnog liječenja djece. To su ipak ona djeca i novorođenčad koja ne zahtijevaju nekakve baš intenzivne mjere liječenja, ali još uvijek nisu za klasičan nekakav bolnički odjel. Ipak trebaju nekakav dodatni nadzor, malo pojačanu njegu, ali i nekakve druge moduse liječenja. Ono što moram reći da me impresioniralo kada sam vidjela ovu zgradu i ušla u nju je njezina veličina. I gotovo se nametilo pitanje hoćete li imati dovoljno liječnika? Veličina zgrade zaista je impresivna, međutim onog trenutka kada smo mi unutra stavili svoju opremu i svoj namještaj, mislim da nitko od nas koji smo prošli nakon toga nismo više rekli da nam je to nešto previše. Vjerujte mi, evo osobno kao neonatologu veselim se onom velikom prostoru jedinice intenzivnog liječenja novorođenčadi. Danas u ovom trenutku radimo tako skučeno da jedva prođemo između 2 inkubatora, a da bi nekad prespojili nešto, doslovce imamo produžni kabel u produžni kabel. Evo imam zaista, to ću rado podijeliti uz dozvolu jednu sestru koja je sad pred mirovinu, koja je došla u prostore nove bolnice pa je počela brojati sve te silne šaltere koje imamo. To za nas predstavlja veliki napredak. A što se tiče liječnika naše klinike, zaista pedijatrija je takva jedna predivna grana u kojoj sam više puta rekla da nitko ne zaluta slučajno, ali ljudi se rode i na neki način žele biti pedijatri, tako da mi uvijek imamo zaista vrlo kvalitetne ljude koji se javljaju na natječaj i koji raspisuju se specijalizacije. Mi u ovom trenutku imamo 9 specijalizanata koji su baš za kliniku za pedijatriju, za KBC Rijeka. Raspisuju se specijalizacije, znači pazi se na tu kadrovsku politiku.
takvu. Vjerujem i sigurna sam da ćemo tako nastaviti i dalje, da ćemo privlačiti mlade ljude, ali isto tako vjerujem i kad se otvori ova naša nova bolnica, Rijeka je tako predivan grad i ja apsolutno ne mogu zamisliti da netko ne bi želio živjeti i raditi u Rijeci i mi se nadamo da će htjeti doći možda netko koji je već negdje završio pedijatriju i da će poželjeti nastaviti svoj život i rad u Rijeci. Mi i sad imamo upite, evo konkretne jedne osobe izvana koja je zainteresirana za doći raditi na našu kliniku i zaista se nadamo da će se trend nastaviti. Koliko sad ima liječnika? U ovom trenutku mi imamo 27 specijalista pedijatrije, imamo 3 specijaliste dječje adolescentne psihijatrije, jednog edukatora, rehabilitatora, imamo jednog specijalista dječje infektologije, po čemu smo zapravo jedina pedijatrija u Republici Hrvatskoj koja u svom sastavu ima specijalistu pedijatrijske infektologije, na što smo osobito ponosni. Imamo 9 znači naših specijalizanata. Naravno da našem timu u ovom trenutku i ponosni smo na to, pripadaju specijalizanti koji u našu kliniku dolaze na edukaciju, znači iz Doma zdravlja, iz Istarskih doma zdravlja, iz Opće bolnice Zadar, Opće bolnice Pula. Svi su oni važan dio našega tima i dok god su sa nama je drago što ih imamo, veselimo se onima koji će doći. Naravno imate i fluktuacije, jer ono kažu jedina mjena stalna jest. Najviše odjeknula vijest o odlasku profesorice Roganović u Klaićevu. Tko će ju zamijeniti? Zna li se već? Profesorica Roganović ima zaista dostojne zamjenice za svoje mjesto. Tu je doktorica Senada Šerifi, specijalistica hematologije i onkologije, već dulje vrijeme koja skrbi o našim pacijentima i koja zapravo je zajedno sa timom, cjelokupnim timom znači hemato-onkologije zapravo je zaslužena za predivne rezultate naše hemato-onkologije. Pored doktorice Senade Šerifi, nova specijalistica hemato-onkologije, znači subspecijalistica je naša doktorica Lucija Ružman. Dakle, ekipirani jesmo što se tiče liječničkog dijela, međutim, to je samo ona vrh sante leda, ono što zapravo čini skrb naših, znači tih hemato-onkoloških malih pacijenata su naše medicinske sestre, uistinu nezamjenjiv zapravo dio tog lanca, ali isto tako što naglašavam i što ću uvijek naglašavati, jer radi se o istini. Iza svih tih ljudi stoji cijela klinika, stoje svi djelatnici. Iza naše Senade Šerifi i Lucije Ružman stoje 25 drugih liječnika, specijalista pedijatrije u svakom trenutku. Znači, pacijenti ni u jednom trenutku neće dobiti ništa ispod vrhunske zdravstvene skrbi i izvrsnost alternative apsolutno nema u nijednom segmentu pedijatrije, pa tako ni u hematologiji i onkologiji. Kako stojimo sa sestrama? Ima li dovoljno sestara? Sestara nema dovoljno. Nema dovoljno u smislu onoliko koliko bismo mi željeli, odnosno koliko su realne potrebe. U tom smislu su raspisani natječaji, su otvoreni, znači naša uprava ih drži otvorenim i raspisane su i stipendije. Naravno da se ovdje ne radi samo o nacionalnom problemu deficita kadra kojem ja pripadam, nego on je zapravo izuzetno izražen na kompletnoj evropskoj razini. Ono što, kako se mi ekipiramo i kako zapravo taj deficit savladavamo, pa ovdje smo već spomenuli našu novu sistematizaciju, one male famozne kućice na našoj lijepoj staroj Kantridi će se fuzionirati na jedan kat gdje više kolegice neće u noćnoj smjeni, dnevnoj smjeni biti same, gdje će biti zajedno, gdje će posao biti lakši, gdje će pacijentu biti pružena bolja skrb. Ono što danas, evo ja ću sad u stvari potaknuta vašim pitanjem, ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve one mlade ljude koje sam imala čast upoznati kroz njihov status učenika i studenata na Fakultetu zdravstvenih studija. Želim ih pozvati ovim putem da nam se pridruže u našoj novoj bolnici, u našim prostorima. Dođite, bit će vam lijepo i dozvolite da zajedno s nama učite, da nam pomognete da osnažimo sestrinstvo. Evo ga, trenutno sve ono što se odvija, sav posao, zapravo moram zahvaliti svim svojim kolegicama. Tu su vam istinske heroine i one vam ne odustaju. Imaju jako puno posla i želim im zahvaliti na svom doprinosu i one koje su i u novoj bolnici na Sušaku i one koje ostaju uz naše pacijente. Evo, nadam se da će to sve polučiti uspjehom, da će nas biti u većem broju i da će onda svi naši mali pacijenti
dobiti zapravo ono što zaslužuje, a to je najbolju zdravstvenu skrb. Kada govorimo o liječnicima, subspecijalistima, kako tu stojimo sa listama čekanja? Sjećamo se da je ministar odredio ciljeve koje moraju ostvariti bolnice u Hrvatskoj na otvorenju svečanosti nove zgrade. Naš ravnatelj, profesor Ružić, je spomenuo da je Rijeka ostvarila te zadane ciljeve. Kako stojimo na Kantridi, što se najviše čeka, ima li čekanja i koliko je čekanja? Moramo naglasiti ovdje da zapravo na bolnicu na Kantridi, kako mi to volimo kolokvijalno reći, kliniku za pedijatriju, dolaze pacijenti iz 3 županije. Tako je. Znači, nama gravitiraju osim djeca iz Primorsko-goranske županije i djeca iz Istarske kao i djeca iz Ličko-senjske županije. Ne smijemo zaboraviti da zapravo pedijatrija obuhvaća djecu od rođenja pa praktički do navršenog 18. rođendana. Što se tiče nas kao subspecijalista, svaka subspecijalistička grana zapravo ima 2 subspecijalista, poneka i 3, ali većinski smo po 2. A što se tiče lista čekanja, pa nekako mi se čini da uglavnom za većinu subspecijalizacije, ali tako, profesorice, lista čekanja zapravo, a i nešto je, ali tako mjesec, 2, 3. U svakom slučaju smo u zakonskim regulativama i zaista ono što je rekao naš ravnatelj i ja kao predsjednica klinike za pedijatriju mogu potvrditi, liste čekanja su sukladne onim propisima koji su nam zadani, koji su rekli za sad. Mi to uspijevamo naravno držati. To je normalno nekakav naš napor, ali to je naš posao i mi dok to ćemo raditi i nema razloga da mislimo da nećemo moći i dalje. Mi imamo tu sreću što na primarnoj razini zdravstvene zaštite mi imamo pedijatre, tako da o našoj djeci na primarnoj razini zdravstvene zaštite skrbe specijalisti pedijatrije i to je uistinu dobar nivo koji je rijedak i za Europu, a kamoli za svijet. I samim time vjerujem da ćemo i u budućnosti zajedno sa našim primarnim pedijatrima zapravo uspjeti održati zdravstvenu skrb naše djece. Ja predlažem sada da pogledamo filmić, zapravo da slikom prikažemo ovo o čemu pričamo, kako zapravo izgleda ta nova zgrada, pa ćemo se vratiti u studiju. Projekt novih bolničkih kapaciteta KBC-a Rijeka na Sušaku kapitalna investicija Ministarstva zdravstva i vlade premijera Plenkovića, koja će obilježiti budućnost i kvalitetu medicinske skrbi za građane Rijeke, Primorsko-goranske županije i zapadnog dijela Hrvatske. Izgradnja druge faze novog bolničkog kompleksa omogućila je da KBC Rijeka djeluje na 2 lokaliteta, Riječkom i Sušačkom, te napuštanje paviljonskog prostora lokaliteta Kantrida u cilju osuvremenjivanja zdravstvene skrbi. Tijekom 2017. i 2018. godine Vlada Republike Hrvatske donijela je povijesne odluke za zdravstveni sustav ovog kraja Hrvatske, odobriši jamstva kreditnih zaduženja za projekt izgradnje nove bolnice, čija vrijednost ukupno iznosi 158 milijuna eura. Polaganjem vremenske kapsule u temelje u rujnu 2019. godine kreće izgradnja. Prvo na opremanju novog objedinjenog hitnog bolničkog prijama, a potom izgradnja centralne i zgrade tehno-ekonomskog bloka novog kompleksa u sklopu KBC-a Rijeka na ukupno 70.000 metara četvornih. Ugrađeni su najsuvremeniji sustavi za bolničku djelatnost, a građevinski dio je završen u planiranim rokovima, bez povećanja troškova gradnje, iako se kompleks gradio velikim dijelom u pandemijskim godinama. Gradnjom je rukovodio tim od 25 inženjera, tehničara i poslovođa, koji je dnevno organizirao rad i do 550 radnika.
Na projektu je radilo više od 40 projektanata i suradnika, arhitekata, tehnologa, građevinskih inženjera za konstrukciju, hidroinstalacije, prometnice, geomehaniku, zatim geodeti, elektroinženjeri, strojarski inženjeri i drugi. Ugrađeno je 5000 tona armaturnog željeza ili oko 210 šlepera, 45.000 kubnih metara betona ili oko 5600 kamiona miksera, te 1100 km različitih elektrokabela. Montirano je i 19 dizala, od čega 13 u bolničkoj zgradi, od kojih je jedan panoramski i povezuje unutarnji zimski vrt s ostalim katovima. Nove zgrade međusobno su povezane toplom vezom, a kompleks je spojen i s postojećom glavnom zgradom na Sušaku. Cjelokupne građevinske radove izvela je zajednica ponuditelja Kamgrad i GP Krk, a glavni projekt izradila je tvrtka Zo Invest. Nakon završenih građevinskih radova i procedure tehničkog prijema i pratećih tehničkih procedura koje je novi objekt uspješno prošao, krenula je procedura nabavke opreme i namještaja. Od konca 2022. godine pokrenuti su uspješno svi postupci javne nabave, a očekivana isporuka opreme otpočela je tijekom 2023. Valja napomenuti da se radi o zahtjevnom opremanju sofisticiranom opremom medicinskog prostora koji zauzima čak 40.000 četvornih metara i prostire se na 6 etaža. Glavna nova bolnička zgrada ima ukupno 8 etaža, od kojih su u 2 podzemnim garaže s oko 400 parkirnih mjesta. U smislu medicinskih usluga ovdje se nalazi novi hitni prijam za djecu i za žene, ambulante poliklinike, operacijske sale, rađaonice, one klasične i one koje omogućuju alternativne načine, na primjer porod u vodi, zatim jedinice intenzivnog liječenja za sve kategorije pacijenata, neonatologija, djeca, žene, bolesničke sobe, sobe za babinjače, djecu, roditeljsku pratnju, prostor namijenjen odvijanju vrtićkog programa za djecu pacijente, predavaonice, dok dizajnerskim rješenjima unutrašnjost odudara od klasične bolničke manire i pršti veselim bojama u geometrijskim oblicima, asocirajući na vrtić i dječje igre. Novi kompleks na Sušaku objedinit će sve bolničke sadržaje trenutno smještene na lokalitetu Kantrida i klinici za ginekologiju i porodništvo lokalitet Rijeka, ali će u novoj zgradi svoje mjesto naći i objedinjeni svi centralni laboratorijski prostori. Oni Kliničkog zavoda za laboratorijsku dijagnostiku, Kliničkog zavoda za transfuzijsku medicinu, uključujući prostore za dobrovoljne darivatelje krvi, te prostori Kliničkog zavoda za mikrobiologiju i Kliničkog zavoda za patologiju. Pored zgrade s medicinskim uslugama izgrađen je i termoekonomski blok s višeetažnom garažom te parkingom na krovu s ukupnim brojem od oko 180 parkirnih mjesta, u koju se seli i središnja bolnička kuhinja, bolnička praonica rublja, servisni pogoni i radionice, samoposlužni restoran, onda i informatičko srce bolnice, server soba i prostor središnjeg nadzora i upravljanja u kojem će se pratiti rad pojedinih instalacijskih sustava bolnice, rad dizala, rasvjete, kontrole pristupa, nadzora, dakle sadržaja koji su nužni za rad i funkcioniranje medicinskih procesa i bolničkih usluga. Slijedi postupno preseljenje osoblja i bolničkih usluga prema striktnom planu faza kako bi se osigurao nesmetan rad i liječenje pacijenata. Danas Rijeka i Riječani, KBC Rijeka i svi koji gravitiraju uslugama Riječke bolnice iz Ličko-senjske, Istarske te matične Primorsko-goranske županije, a riječ je oko 600.000 građana Hrvatske, ali i brojni turisti, dobili su suvremenu, kvalitetnu i važnu promjenu na bolje. KBC Rijeka u vremenskoj crti svoje povijesti bilježi 2024. kao godinu u kojoj se bolnica s 3 lokaliteta koncentrirala na 2, Sušak i Rijeku. Kantridu ćemo pamtiti kao neodvojivi dio naše obitelji. Budući Riječani i građani Like, Istre, Gorskog kotara, a vjerojatno i građani svijeta, rađat će se ovdje s prvim pogledom u životu na najljepši dio ovog kraja, Kvarner. Sretno i zdravo!
Evo vidjeli smo kako prekrasno izgleda nova zgrada. Cijelo vrijeme pričamo o tome kako se radi o velikom broju kvadrata i kako je to stvarno velika zgrada, ali sad treba reći nešto i o broju pacijenata koji godišnje dođu u kliniku za pedijatriju, našu bivšu Kantridu. Koja je to brojka? Evo, počet ćemo najprije sa, recimo, hitnom ambulantom, s obzirom da je to nekako možda u nekakvim uznemirujućim situacijama za roditelje prvo mjesto gdje se ljudi obrate. Godišnje otprilike 15.000 bolesnika prođe kroz našu hitnu ambulantu. Što se tiče polikliničkog dijela zaštite, zdravstvene zaštite i dnevne bolnice, zajedno otprilike na godišnjoj razini bude 35.000 pregleda i negdje kroz baš bolnički ležeći dio bude oko prilike 3.500 hospitalizacija. Tih 15.000 pacijenata na hitnom prijemu, to je velika brojka. To je gotovo polovica, malo više, ajde čine redoviti pregledi, ali je velika brojka. To je 40 pacijenata dnevno. Je li to, s obzirom na druge ustanove, nekakva statistika? Pa sad mislite na druge ustanove u Hrvatskoj. Da sad ne znam koliki je, ovisno o broju stanovnika, ali moramo uzeti u obzir da vikendima i praznicima zapravo još uz našu hitnu ambulantu zapravo rade i unutar Doma zdravlja radi hitna ambulanta. Znači subotom, nedjeljom i praznicima od 8 ujutro do 20 sati navečer, tako da dio bolesnika sigurno prođe i kroz tu hitnu ambulantu. Da li je to puno? Pa vjerojatno jest, jer čini se da pacijenti iz različitih razloga, ponekad ti razlozi nisu niti najopravdaniji, ali naravno roditelje brinu pa dođu, tako da dosta je to pregleda. Ako uzmemo broj pregleda i broj recimo djece, čini mi se da je to tako 40-ak je prosjek, ali to ponekad bude i 80-ak. Nekako najviše mi se čini da je bilo 100 negdje pred Božić, 100 pregleda u 24 sata. Tako da ovisi, u ljetnim mjesecima toga bude više, u zimskim možda, odnosno u proljetnim možda nešto malo manje, ali to je dosta bolesnika. A ovaj broj pregleda koji se obavlja u specijalističkim ambulantama, dakle preostalih 20.000, može li se on povećati? Pa mi već zapravo duži niz godina Klinika za pedijatriju se zapravo trudi, barem 5, a možda i više, i 10 godina se trudi zapravo da što je moguće više bolesnika prođe kroz dnevnu bolnicu i polikliničku zdravstvenu zaštitu. Pogotovo da se obrade, jer kroz dnevnu bolnicu se zapravo odvijaju obrade. A i cilj je zapravo ne samo u Hrvatskoj, nego i općenito je svjetski trend da se što je moguće više broj dana djece unutar bolnice da se smanji. Jer to je stresno kako za roditelje, tako i za djecu. I zapravo, kažem, naš trend je već duži niz godina da što je moguće više pretraga koje se mogu obraditi putem dnevne bolnice, da upravo na taj način to i učinimo. I trudit ćemo se da to i dalje bude što je moguće više na taj način. Kad govorimo o dnevnoj bolnici, pojasnimo našim gledateljima, riječ je zapravo o pregledu u bolnici ili nekom zahvatu koji se zapravo obavlja bez nužnosti spavanja u bolnici. Tako je. Znači, unutar nekoliko sati, 2, 3, 4 sata, roditelji i dijete borave u dnevnoj bolnici, obave planirane pretrage za taj dan i odu kući i vrate se drugi dan ili za nekoliko dana, ovisno kada je dogovorena sljedeća pretraga. Hoće li vam nedostajati Kantrida? Pa meni osobno hoće. Mislim, kad dugi niz godina provedete negdje, naravno da tu imate i nekakve uspomene. Kantrida je pozicionirana na taj način da smo na samom moru, tako da ti nekakvi južina, miris mora će nam svakako nedostajati. A pogled koji imamo, međutim, veselimo se preseljenju. Usprkos tome veselimo se preseljenju u novi prostor koji je daleko moderniji i adekvatniji kako za naš svakodnevni rad, tako i za naše pacijente. Tako da uvijek ćemo ostaće nam lijepe uspomene, ali moramo krenuti dalje. Za vas, sestre? Pa evo, ja bi se isto zapravo složila sa svim što je rekla doktorica.
uz činjenicu da mi koji smo dole dugo, sa puno radnog staža, kod nas je nostalgija najvjerovatnije jače onako izražena i tako ovih dana. Kad nam dopusti vrijeme i posao, kad se priča, nekako se više sjećamo svih zgoda i nezgoda koje smo doživjeli na Kantridu. Ali nova bolnica je nešto što zaslužuje riječko dijete i riječki roditelj. Evo ga, pa ja isto glasam za novu bolnicu. Vi što kažete? Kaže, Ivona je rekla lijepi pogled, a mi ćemo sada u novoj bolnici imati pogled na najljepši grad na svijetu i iznad toga nema. Evo. Mislim da je Kantrida, prvo i osnovno svi smo mi djeca Kantride i svi smo mi na Kantridi odrasli, mi smo na Kantridi naučili svoj posao, mi smo na Kantridi postali ono što danas jesmo i gradimo se svakoga dana. Kantrida je nama, svim građanima našeg grada, Kantrida je jedan pojam. Jer iako bolnica, dječja bolnica Kantrida kao takva ne postoji od 80. godina prošloga stoljeća, još uvijek ćemo danas čuti idem na Kantridu. Mi ćemo tu Kantridu uzeti sa sobom. Znači ono što vrijedi Kantrida, to ćemo uzeti sa sobom. Sve je to romantično kada pričamo o kontekstu zdravog čovjeka, zdravog djeteta, zdrave osobe, sve ono što svi mi priželjkujemo, ali u kontekstu bolesnog djeteta više puta smo se svi suočili sa preprekama koji ne pripadaju zapravo nama koji se bavimo tom djecom, niti tom djetetu ili prvenstveno tom djetetu pa onda i nama. Tako da idemo sretno prema mjestu gdje, evo kažem, imat ćemo pogled na najljepši grad na svijetu. Mi dok razgovaramo, evo gledamo te kadrove snimljene kroz godine na Kantridi. Ono što je još jednom važno naglasiti u ovoj emisiji, vjerujem, a to je da za sada još svi pacijenti dolaze na Kantridu. Za sada svi pacijenti dolaze na Kantridu, tamo se pruža kompletna zdravstvena zaštita. Onog trenutka kada budemo selili naše pacijente sa Kantride na novi lokalitet, na našu novu bolnicu, tog trenutka ćemo početi naš rad, cjelokupni rad u nove bolnici, a to će, nadam se, znati cijela Rijeka, cijela naša županija, cijela naša Hrvatska. Sigurna sam da će evo i kanalari biti ovdje s nama, biti tada s nama, da će nas popratiti i da ćemo svi zapravo zajedno preseliti našu Kantridu u nove prostore. Evo, na strpljenjem čekamo taj dan. Hvala vam što ste nam predstavili ono što slijedi. Koliko je god teško opisati zapravo sve ono o čemu vi morate razmišljati sada kada se selite. To nisu samo kutije sa stvarima. Znamo, nedavno smo imali i razgovarali smo o selidbi gradske knjižnice Rijeka. To je također bio jedan iznimno veliki posao i veliki broj knjiga koji su se morali preseliti, ali je činjenica da se nisu pojavljivali ovi drugi momenti, kao što ste sami rekli, da sva oprema funkcionira, da se sve zna gdje što stoji, da sve instalacije rade, da se sva novi uređaji znaju koristiti. Tako da mogu zamisliti o kojoj se količini zapravo problema eventualnih treba razmišljati sada na vrijeme. Hvala vam na onome što radite. Ja se nadam da se vidimo ponovo. Želim vam puno uspjeha, puno zdrave djece i što manje posla i što brži i bezbolni postupak preseljenja. Jer kažu da je preseljenje, kako ste rekli, jedan od najstresnijih događaja u životu. Kažu naši psiholozi da je to tako, da. Hvala vam najljepša. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naše emisije. Hvala vam što ste bili s nama. Za tjedan dana ponovno smo zajedno. Doviđenja.